Bok svima, dobrodošli u ženski svijet, ja sam Ana, a danas vam radim jedan fini smoothie od kestena. Za to će vam biti potrebno mlijeko od badema, jogurt od vanilije, banane i kuhani kesteni. Pa krenimo! I smoothie nam je gotov. Sada ga samo pretresete. Ja ću ga na kraju još malo ukrasiti. I to je to, dragi moji. Ovaj fini jesenski smoothie je gotov. Kao što ste mogli vidjeti, jedan od glavnih sastojaka je i kesten, jer je on baš jesenski plod, pa sam ga ovdje nadodala. Za kraj sam smoothie ukrasila ovim finim čokoladnim zvjezdicama, a pošto je vrlo hranjiv, možete ga ujutro piti za doručak ili kao međuobrok. Molim vas, lajkajte video ako vam se sviđa, pišite u komentare kakav vam je smoothie i pretplatite se na moj kanal. Do sljedećeg gledanja, pozdrav!